które to. Ako ćemo se poslužiti onom narodnom, ako se po jutru dan poznaje, onda je u našoj županiji danas nešto bolje jutro nego je bilo proteklih 4, 5 pa i 7 dana. Zapravo, prema informacijama iz našeg operativnog centra, kad su požarišta u pitanju, dobra je situacija i na širem području grada Mostara. Imali smo sinoć i jučer poslijepodne, dakle, požare i u Kruševu i na području Podveležja, ali su vatrogasci stavili ove požare pod kontrolu. Kad je u pitanju situacija na širem području grada Čapljine, također dosta dobra situacija, stvari su pod kontrolom. Slično je i po pitanju općine Čitluk, Stolac, jedna dosta dobra situacija. Istina, ne smijemo kazati da je sve okončano, budući da su temperature iznimno visoke, da se najavljuju još više temperature, ima s vremena na vrijeme i vjetra i tako malo je potrebno da se dogodi ponovno aktiviranje požara i onda ponovno vatrogasci i ljudi iz civilnih zaštita imaju pune ruke posla. Kada je u pitanju Konjic i požar na području Boračkog jezera, i na tom požarištu imamo uistinu dosta bolju situaciju nego ona bila proteklih dana. Zapravo, ljudi iz civilne zaštite i vatrogastva Konjica su kazali kako je ovaj požar stavljen u cijelosti pod kontrolu. Istina, u onim izrazito nepristupačnim predjelima ima još malo dima i vatre, pokušat će to koliko je moguće sa zemlje ugasiti. Ono što je ohrabrujuće, to je da su kazali kako im u ovom trenutku nije potrebna pomoć iz zraka i da su uspjeli ovaj požar koji je uistinu bio iznimno opasan i velik, da tako kažem, je stavljen pod kontrolu. Podsjetit ću da su iz civilne zaštite Konjica kazali da je opožarena površina samo od ovog požara iznad 80 hektara, a ako znamo da se u velikoj mjeri radi o borovoj šumi, onda su štete sigurno iznimno visoke i velike,